Dragi gledatelji, lijep pozdrav! Za vas smo i ovog tjedna pripremili niz zdravstvenih tema i priča. Dobrodošli u emisiju Ključ zdravlja. Ostanite s nama i u ovotjednoj emisiji pogledajte. Problemi s kojima se susreću osobe s invaliditetom. Predstavljena logopedska platforma naziva Badaboom. Nova oprema u Domu zdravlja Petrinja. Hrvatske udruge paraplegičara i tetraplegičara pokrenule su kampanju Misli na mene, osvijesti moje probleme. Videima će tako pokušati javnosti približiti s kojim se problemima svakodnevno susreću. Svake godine u Hrvatskoj dogodi se 100 ozljeda kralježničke moždine koje za posljedicu imaju paraplegiju ili tetraplegiju. O takvim osobama brine se HUPT. Ozljeda leđne moždine, dakle kad se ošteti leđna moždina, od visine ozljede gdje se dogodila na kralježnici, ispod te ozljede osoba ništa ne osjeća, odnosno malo je kompleksnije budući da nijedna ozljeda leđne moždine nije ista. Neko ima neke očuvane funkcije, ali u principu oštećene su sve funkcije ispod razine ozljede. Tetraplegija je kad je viša ozljeda, kada su oštećeni i sva 4 ekstremiteta, dakle i ruke i noge, imaju oslabljenu funkciju, a paraplegija je kada su samo noge nefunkcionalne i kad je ozljeda dosta niža. Kampanja Misli na mene, osvijesti moje probleme, kampanja je koju su pokrenule Hrvatska udruga paraplegičara i tetraplegičara. Cilj kampanje je osvijestiti društvo s kojim se društvenim, mentalnim i arhitektonskim barijerama osobe u kolicima svakodnevno susreću, a oduzimaju im njihovu slobodu samostalnog kretanja. Žalosno je što i u 21. stoljeću radimo na buđenju svijesti o osobama s invaliditetom i o našim potrebama kao i preprekama. Moramo ljudima na slikovit način ili na vizualni način pokazati koje su to naše prepreke s kojima se svakodnevno susrećemo. Kampanju smo pokrenuli kroz, odnosno zamislili smo kroz 4 edukativna videa, iako je 4 videa nije dovoljno da se sve zorno prikaže. Videi su tako pravi pokazatelji problema na koje nailaze. U prvom videu smo prikazali zbog čega nama treba široki parking. Mnogi taj parking smatraju kao i besplatan parking i parkiraju se pogotovo ili na 5 minuta ili na 10 minuta i kasnije se to i produži na više. U tom trenu mi isto čekamo 10, 15, 20 minuta dok se neko ne vrati. A najveći problem je što ljudi još uvijek ne shvaćaju taj dodatak na tom parkingu što je napravljeno to proširenje. U videu smo prikazali zbog čega nam to proširenje služi, a i šta se dogodi kada netko baš parkira na to proširenje. Dakle, nama je to potrebno da bi mogli otvoriti skroz vrata, da bi mogli ući s kolicima, jer u protivnom ne možemo ući. Mi bi vrlo rado parkirali i na normalno mjesto, ako ga mogu tako nazvati, regularno, i platili bi čak parking samo da možemo to mjesto konzumirati. Jer te probleme u društvu viđamo svakodnevno, a njima su jako veliki. U drugom videu smo isto prikazali na primjeru rampe, pristupne rampe za ulaz u objekte i kao i same zgrade. Rampa ne može imati neki veliki nagib, a 90% rampi je danas napravljeno sa tim velikim nagibom i u tom trenu se postoji mogućnosti otpadanja, a i nemogućnosti opće da se konzumira ta rampa. Treći video odnosi se na uspornike na pješačkim prelazima. Osoba u invalidskim kolicima mora se spustiti pa opet popesti na njih kako bi prešla cestu. U četvrtom videu pokazali su kako osobe s invaliditetom koriste javni prijevoz. Bojan Hajdin pohvalio je gradski javni prijevoz jer imaju rampe, no one se ne koriste jer najčešće nema ključa za njih ili se ne znaju koristiti. Tako da su ukratko to ti neki problemi s kojima se mi susrećemo i gdje je potrebno samo malo neke volje i da bi mi te prepreke prevazišli. Činjenica je da 15% svjetske i 12% hrvatske populacije ima neki oblik invaliditeta, zato valja obratiti pažnju
na njih. To je od ljudi do ljudi. Neko možda ima empatije, neko nema. Zato kažem, kroz video i kroz realne situacije, možda kad se ljudima to pokaže, možda počne malo gledati to iz drugog kuta. Ja sam nastradao prije 7 godina i moram priznati da dok nisam bio u invalidskim kolicima, isto nisam obraćao pozornost, niti se traži to od ljudi, da oni sad znaju sve stvari s kojima se mi susrećemo, jer normalno da ne gledaju iz tog kuta. Ali ako im se kaže i ako im se ukaže i ako im se na neki način skrene pozornost, da onda to i tako poštuju to i rade, a ne da moramo svaki put iznova to sve govoriti i ponavljati. Ko da nismo ni jedanput ništa rekli. Ne? Jer isti su kao i svi mi, osim što umjesto nogu za kretanje koriste kolica. Rješavanjem nama malih problema zasigurno bi im olakšali svakodnevni život. Odnedavno je svim roditeljima i djeci dostupan Badabum, prva hrvatska digitalna platforma za razvoj dječjih govornih, jezičnih vještina. Namijenjena je djeci predškolske dobi, roditeljima i logopedima. Ona će zasigurno olakšati djeci učenje, a roditeljima odlaske logopedu. Platforma Badabum sadrži vježbe i igre koje unapređuju vještine rane pismenosti kod djece i mogu poslužiti kao izvrsna priprema za školu. Iza projekta stoje stručnjaci iz Logopedsko-rehabilitacijskog centra. Badabum je nova digitalna platforma koja je namijenjena za poticanje razvoja govorno-jezičnih vještina djece kroz različite igrice ili bolje rečeno vježbice, kao i radne listiće. Možemo reći da je Badabum spoj tehnologije, ali i iskustva stručnjaka u radu sa djecom. Nastao je iz potrebe da zapravo stvorimo koristan sadržaj i nastoji iz potrebe što smo kroz naš svakodnevni rad stalno smo u potrazi za nekim novim materijalima i novim sadržajima koji bi djeci bili zanimljivi i koji bi obogatili logopedski rad. I često smo nailazili zapravo na kvalitetan sadržaj koji je bio na stranom jeziku, najčešće engleskom ili na nekom drugom jeziku. A budući da je logopedija područje koje je vezano uz jezik, nama bi takav sadržaj bio neupotrebljiv. Upravo iz te potrebe mi smo krenuli stvarati vlastiti sadržaj koji se sastojao od listića u početku i to smo primjenjivali u radu. I s vremenom smo došli na ideju da bi zapravo te listiće digitalizirali, da bi djeci bili još zanimljivi, a možda i dostupniji široj javnosti. Iz europskih su fondova tako povukli novac kako bi roditeljima i djeci olakšali svakodnevicu. Logopedi i edukacijski rehabilitatori su zapravo zaduženi bili za taj sadržajni dio, dok su programeri odradili svoj posao, ljudi iz kreative su zapravo stvorili život pravi toj platformi i stvorili naše likove Bada i Buma. Osim već navedenih igrica i listića, na platformi postoje i druge funkcionalnosti. Jedna od tih funkcionalnosti je zapravo mogućnost samoprocjene u kojoj roditelji mogu besplatno kroz platformu putem jednog jednostavnog upitnika provjeriti prati li njihovo dijete razvojne miljokaze. Moram naglasiti da to nije dijagnostički alat i zapravo to nije prava dijagnostika, ali roditelji mogu provjeriti i ukoliko postoji potreba javiti se stručnjaku i napraviti i proći cijeli dijagnostički proces. Na platformi možemo napraviti online savjetovanje i dogovoriti logopedsku dijagnostiku. Logopedsko savjetovanje zapravo je nastalo iz potrebe što se jako dugo čeka na prvi pregled logopeda i željeli smo zapravo brže spojiti logopeda i roditelja i na taj način zapravo omogućiti da roditelj dođe do nekih informacija koje su mu zapravo potrebne dok čeka samu dijagnostiku. U sve to stručnjacima se pruža mogućnost praćenja djeteta koje je u terapiji. Na putem igrica prati što dijete radi ili kako napreduje. Platforma je namijenjena za djecu od 4 do 7 godina. Samo korištenje platforme je zaista jednostavno, ali želim naglasiti da nije ideja da dijete samostalno i satima sjedi pred ekranom i koristi našu platformu. Sadržaj na platformi je kreiran tako da zapravo bi bilo dobro da roditelji sa djecom zapravo provode te igrice i komentiraju ih. To možemo recimo
evo lakše objasniti kroz primjer jedne igrice koja se nalazi na platformi, kao na primjer igrica Izbaci uljeza, u kojoj je cilj da dijete od ponuđenih pojmova na osnovi jedne karakteristike izbaci pojam koji ne pripada. E sad, dok smo testirali platformu i ponudili smo djeci da samostalno igraju tu igricu, djeca su prvo potražili neki odgovor i ukoliko je taj odgovor bio krivi, oni su nastavila klikati dok ne dođu do točnog odgovora. U konačnici bi došli do točnog odgovora, međutim nisu znali objasniti zašto. I zapravo je to ta mogućnost da bi platforma zaista koristila sve njene mogućnosti, potrebno je da roditelj vodi dijete, da postavi pitanje a zašto si sad odabrao baš taj odgovor, da potiče dijete na logičko zaključivanje, razmišljanje, da mu širi vokabular kroz te igrice. Zapravo i to je sami cilj platforme i samo u tom slučaju platforma će zapravo puni potencijal i zapravo dijete će ostvariti puni potencijal uz pomoć platforme. Platforma se može koristiti 30 minuta na dan uz nadzor roditelja, a roditelji su ti koji bi djetetu trebali pomagati u igranju. Roditelji u principu, ja uvijek volim reći da roditelji, svaki roditelj najbolje poznaje svoje dijete i ukoliko stvarno ima osjećaj ili potrebu da bi trebao potražiti pomoć, bez obzira što je dijete možda malo ili to, svakako neka potraži pomoć. Logoped će biti taj koji će reći, ili stručna osoba koja će reći da li treba ili ne treba logoped ili neka logopedska terapija. Često sam imala situaciju da mi roditelji dođu i kažu mislili smo da trebamo ranije doći, ali nekako mislili smo prerano, jer nikada nije prerano. I kažem, ukoliko roditelj ima osjećaj da nešto nije u redu, najbolje je potražiti savjet, jer nije nužno da dijete odmah treba u terapiju, nego se može i sa savjetima puno pomoći i uputiti roditelje kako da rade kod kuće. Roditelji i logopedi u cijelom procesu trebaju jedni drugima biti partneri i podrška, jer je terapija djeteta dugotrajna, a samo trudom i radom obje strane dolazi se do izvrsnih rezultata. U prostoru mikrobiološkog laboratorija Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije u sklopu Doma zdravlja Petrinja predstavljena je novo nabavljena oprema. Riječ je o PCR aparatu, DNA ekstraktoru i potrošnom materijalu za COVID dijagnostiku u vrijednosti većoj od 1 milijun kuna. U okviru projekta prekogranične suradnje koji uz Hrvatskog provode još partneri iz Crne Gore i Srbije, te koji traju od 15. siječnja ove do 14. siječnja 2023. Zavod za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije nabavio je važnu i vrijednu opremu. Riječ je o PCR aparatu, DNA ekstraktoru i potrošnom materijalu za COVID dijagnostiku. Novi PCR uređaj znatno je brži od onog starog koji smo koristili. Novi PCR uređaj obrađuje 93 uzorka u jednom ranu, za razliku od onog starog koji je obrađivao 30 uzoraka. Isto tako, nabavili smo DNA ekstraktor, nabavili smo potrošni materijal za COVID dijagnostiku, a sva ta oprema je vrijednosti oko 1.100.000 kuna. Novi PCR uređaj i brža obrada uzoraka znači isto tako brža dijagnoza suspektnih osoba na COVID-19, što isto tako znači pravovremeno liječenje i prevenciju COVID-19. Jasno da ćemo se praćati ljudstvom kako bi mogli raditi u prvoj i u drugoj smjeni. U tom momentu ćemo moći zadovoljiti sve potrebe naše županije. Ono što je najvažnije, naše sisačke bolnice, dr. Ivo Pedišić, jer tu zbrinjavamo upravo one koji oboljevaju zarazne bolesti COVID-19. 155.000 doza cijepio protiv zarazne bolesti COVID-19 je distribuirano i za naše područje, upotrebljeno našem području. Sa prvom dozom smo cijepili preko 60% stanovništva, sa drugom dozom 57% stanovništva. Ti će postoci biti još veći kad se žuriraju ovi zadnji podaci. Interes je najveći za cijepio, ono što kako narod zove popularno Pfizer. Tu je najveći interes, možemo kazati da 70% cijepljenih inzistira upravo na tom cijepio, makar su i druga cijepio isto tako jako dobra. Jer kad pogledamo tehnologiju i kvalitet cijepiva, ovo na principu messenger RNA, onda su Moderna i Pfizer u biti skoro iste. Nalazimo se u vrlo izazovnim vremenima, uzrokovana potresom i pandemijom, istakao je župan Celjak. Iskoristio bih i ovu prigodu, kao i mnoge prigode ranije,
da zahvalim liječnicima, medicinskim sestrama, medicinskim tehničarima, dakle svom medicinskom i nemedicinskom osoblju unutar zdravstvenog sustava, djelatnicima Zavoda za javno zdravstvo, na svemu što čine spašavajući naše živote. Svjedoci smo da epidemija još uvijek traje, pandemija u svijetu, da se iznjedravaju svaki dan nove varijante. Evo sada imamo i novu varijantu Omikron. Ovaj uređaj koji je, kako je kazao naš župan, zajedno sa svim potrošnim materijalom i DNA ekstraktorom vrijedan milijun 100.000 kuna, nabavljen je preko projekta javnozdravstvene pripravnosti za epidemije izvanredne situacije koje prelaze granice država, takozvani AeriHealth projekt, odnosno program. Vidite, mnoge zarazne bolesti ne poznaju same granice. Mi smo svjedoci da se one šire i idu onoliko brzo kako ljudi putuju, kako putuju i prevozna sredstva. Vrijedan aparat neće se koristiti samo za dijagnostiku COVID-19, bolesti od koje je u Sisačko-moslavačkoj županiji do sada oboljelo oko 19.500 osoba. I kad pogledamo na ukupan broj stanovnika, to je nekakvih 11%, i od tog broja oboljelih preminulo je 200 ljudi, što je znači 1%. Uglavnom se radi o osobama koji su imali komorbiditete i koji nisu bili cijepljeni. Zato koristim ovu priliku još jednom pozvati sve one koji se do sad nisu odlučili da se cijepe, jer je cijepljenje najbolja, najmoćnija epidemiološka mjera oružja u suzbijanju i sprečavanju zaraznih bolesti. Jasno da se uvijek možemo cijepiti i u Zavodu za javno zdravstvo i na našim cijepnim punktovima, i zato je moj poziv: dođite, cijepiti se, učinite najviše za vlastito zdravlje, a onda i za zdravlje drugih. Koristim još opet priliku zahvaliti se županu, upravo nam je pomagao riješiti prostorne kapacitete Zavoda za javno zdravstvo. U Petrinji znači imamo 3 ambulante, jedna ambulanta službe za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo, druga je službe za školsku i sveučilišnu medicinu, gdje će povremeno dolaziti djelatnici odsjeka za prevenciju i liječenje bolesti i ovisnosti, i jasno tu je još i prostor za serološku dijagnostiku. Uz pomoć župana Ivana Celjaka uskoro ćemo nabaviti aparat za serološku dijagnostiku. Za ovo potresom pogođeno područje veoma je bitno, jer ćemo tako povećati kvalitetu, operativnost i dostupnost zdravstvene zaštite. Znači sve one serološke pretrage koje nismo mogli raditi ili gdje bi ljudi čekali ili morali putovati, moći će se upravo raditi na ovom našem području. Mnogi od vas su za vrijeme potresa pitali, ali ono šta će biti s tim miševima, mišija godina, naznaka, pa možemo kazati da mjere koje su provedene pokazuju dobre efekte. Vidite, imamo svega 2 oboljelih od mišije groznice do sada na području Sisačko-moslavačke županije. Sami znate da je veći broj oboljelih bio od Primorsko-goranske županije preko Gorskog kotara. Znači, bez obzira na prirodnu katastrofu potresa, mjere deratizacije su uspješno provedene, i bez obzira što je ovo područje prirodno-žarišne zoonoze, između ostalog i hemoragijske groznice s bubrežnim sindromom, sve pod punim nadzorom. Župan Celjak je sa zamjenikom Mihajlom Jurićem i obišao dio ordinacija i prostora Doma zdravlja Petrinja. Ondje zdravstveni djelatnici rade u otežanim uvjetima usred potresa i pandemije, a razgovaralo se o načinima rješavanja problema i mogućnostima poboljšanja uvjeta rada. Predstavljena je kampanja i javnozdravstvena akcija naziva Aktivno za zdravlje kostiju, u okviru koje će se provesti probir ranog otkrivanja osteoporoze. Mjerenjem gustoće kostiju, svi zainteresirani građani mogli su otkriti postoji li rizik od lomova ili pak pojavnosti osteoporoze. Osteoporoza je bolest kostiju. U 2020. godini u Hrvatskoj evidentirano je oko 112.000 osoba s dijagnozom osteoporoze. 90% njih su žene. Gradski ured za zdravstvo je u suradnji sa Hrvatskim društvom za osteoporozu i Hrvatskim vertebrološkim društvom pokrenuo akciju Aktivno za zdrave kosti, koja je započela povodom Svjetskog dana osteoporoze 20. listopada. Svake godine zapravo povodom Svjetskog dana osteoporoze skrećemo pozornost građana na osteoporozu, njene posljedice, i to one pogubne posljedice, a to su prijelomi bedrene kosti, jer nas naravno zabrinjava da su postali 10. uzrok smrtnosti u populaciji žena. Od nje oboljevaju najčešće žene starije od 65 godina, no može se pojaviti i u mlađih. Osteoporoza je tiha epidemija. Ona ne boli dok se ne dogodi prijelom. Najčešće od nje oboljevaju žene, čak u 90% slučajeva,
A najčešći prijelomi koji se događaju su prijelomi podlaktice, prijelomi kralježaka i na kraju prijelomi vrata bedrne kosti, od kojih 15 do 20% u prvih pola godine nažalost završavaju smrću. Evo, zbog toga smo pokrenuli akciju podizanja svijesti o osteoporozi, ali i ranog otkrivanja osteopenije i osteoporoze u Hrvatskom društvu za osteoporozu, mjerenjem gustoće kostiju. Od prijeloma bedrene kosti u 2020. godini preminule su 652 osobe, 455 žena i 197 muškaraca. Najbitnija stavka je rano otkrivanje osteoporoze preventivnim pregledima. Pozvani su bili svi i napravili smo već preko 300 mjerenja. Nažalost, do kraja 12. mjeseca svi su termini popunjeni. Zaista smo oduševljeni odazivom naših sugrađana. Vrlo jednostavno mjerenje gustoće kostiju iz petne kosti. Također smo osigurali razgovor sa liječnikom endokrinologom, koji osobama zapravo nakon tog pregleda preporuča pregled kod endokrinologa ako to treba i provođenje denzitometrije, dakle radiološke metode koja je zlatni standard u otkrivanju, odnosno dijagnosticiranju osteoporoze. Cilj svih liječnika je da kod bolesnika ne dođe do loma ili prijeloma kosti, a ako do njega dođe, važno je liječiti bolesnike jer je ponavljanje loma vrlo moguće. Svakako ćemo u novoj godini 2022. također organizirati jedan ovakav probir, jer smo evo vidjeli da su građani zaista dobro se odazvali i da postoji potreba za tim pretragama. Osteoporoza se može spriječiti, pa su tako preventivni pregledi najbolji za detekciju te bolesti. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u ovotjednoj emisiji Ključ zdravlja. Svim gledateljima katoličke vjeroispovijesti želimo sretan Božić. Pratite nas idući tjedan u istom terminu, a do tad srdačan pozdrav!